svega hvala vam što ste došli na današnji dan na Mirogoj snimiti i obilježiti ovaj trenutak. Kažem to zbog toga ponajviše jer je hladno vrijeme, što znači da je trebalo uložiti dodatni trud, a očito da interes postoji. Dakle, na današnji dan, 28. veljače 2021. godine, stalo je srce jednog od najvećih ljudi koje je grad Zagreb imao na svom čelu od, rekao bih, 1903. godine pa na ovom. Dakle, riječ je o našem prijatelju, predsjedniku stranke, Bandić Milan 365, Milanu Bandiću. Vidjeli ste iza mene koliko je vijenaca položeno ovdje na današnji dan, na dvogodišnjicu od smrti. Lani je bilo puno, puno manje. Dakle, interes je za njegovo djelo sve veći. To je čovjek koji je u gradu Zagrebu, barem ono što ja znam i što sam zapisao, napravio oko 130 velikih projekata za pamćenje. Ljude pamtimo po djelima. Tako ćemo i gradonačelnika Milana Bandića pamtiti po njegovim djelima. Sve drugo će izbrisati vrijeme što je bilo. Niko nije idealan i niko nije bez grijeha. Mi smo toga svjesni, možda je i on bio. Međutim, njegov interes da gradi ovaj grad, da sudjeluje u boljitku njegovih građana je bio nemjerljiv i puno će proteći Save dok će se stvoriti i roditi netko novi ko će moći nešto slično napraviti. Zadnji je bio gradonačelnik Vječeslav Holjevac. Isto tako nije bio obljubljen u pozitivnim tada političkim strukturama. Međutim, bio je uporan, imao je svoju viziju, imao je svoju misiju i imamo danas i ponosni smo danas na to što je napravio. Novi Zagreb. Tako isto ćemo biti ponosni i na gradonačelnika Milana Bandića. S vremenom vidjet ćete to sigurno, ne govorim to uzalud, niti opterećen nekakvim posebnim velikim empatijama. Imali smo gradonačelnika koji je ostavio iza sebe velika djela. I to ne samo u građevinskom, materijalnom i održavanju grada Zagreba, nego i u duhovnom dijelu, u multikulturalnom, multikonfesionalnom i drugim kulturnim aspektima, jednako kao i unapređenju državne uprave. Dakle, on je rodonačelnik gradskih četvrti i mjesnih odbora putem kojih se realiziraju male komunalne akcije i ne treba zamjerati ovoj sadašnjoj vlasti što ne može toliko i tako kao što je gradonačelnik Milan Bandić mogao, jer malo je ljudi u povijesti koji mogu tako velika djela napraviti kao što je to Milan Bandić napravio. Evo, toliko ukratko o današnjem danu i hvala vam, kažem još jedanput što ste došli obilježiti ovaj trenutak. Ovi vijenci iza govore sve sami za sebe. Slike govore više nego stotinu riječi.